demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Naše putovanje, nedugo po trajanju, ali bogato mogućnostima da ga obilježimo dobrom, nužno završava na jednom mjestu s kojeg se vraćamo Ezelu. Na takvom mjestu se danas rastajemo s ocem, mužem, bratom i prijateljem, sa dragim Sulejmanom Tihićem. Još jednom svjedočimo neumitnoj istini našeg povratka Stvoritelju u vječni život, ahiret. Tamo će svakome biti predočeno što je učinio. Onaj ko učini i trun dobra vidjet će ga, kao što će i onaj što učini i trun zla vidjeti ga, kako nas uzvišeni obavještava. U svom kratkom životu, a svaki dunjalučki život je takav, predsjednik Sulejman Tihić je učinio mnogo. Obavljao je mnoge poslove i javne funkcije u društvu i državi, svaki marljivo i predano. Njegov životni put bio je ispunjen stalnom borbom sa životnim udesima i izazovima. Zbog svog porijekla i životnog opredjeljenja bio je proganjen, zatvaran i mučen po srpskim logorima, o čemu je svjedočio pred Haškim tribunalom. Naš narod mu je vjerovao i povjerio mu najznačajnije političke funkcije u zemlji, pa i onu najveću, mjesto člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dok stojimo ovdje pred njegovim tabutom, prisjećam se našeg zajedničkog truda u vraćanju raseljenih ljudi na njihova ognjišta. Iako je bio zauzet državnim obavezama, predsjednik Tih se nije dao odvojiti od malih, običnih ljudi u kojima je nalazio snagu. Bio je vrijedan član islamske zajednice, član izvršnog odbora Medžlisa u Bosanskom Šamcu i Hajr Sahibija. Čini mi se da je imao dva života, jedan za javne poslove, a drugi za povratnike i njihove potrebe. Stalno se vraćao ovdje u Bosanski Šamac, družio se sa svojim ljudima, hrabrio ih da se vrate. Volio je ovaj lijepi grad. U njemu je održavao važne državne sastanke vezane za sudbinu naše domovine. Danas se vratio svome domu među povratnike. U haremu je Mir Ahmedove džamije, koju je obnavljao zajedno sa svojom braćom, sestrama i prijateljima. Ona i ovaj mezar ostaće da svjedoče o dobrom Bošnjaku Sulejmanu Tihiću ovdje na sjeveru Bosne. Njegov mezar bit će nam obavezni orijentir da nastavimo raditi za našu zemlju iskreno i predano, kao što je to i on činio. Ovo mjesto neka nam kazuje kako se bori za zemlju i voli rodna gruda. Čuvat ćemo uspomenu na oca i muža, brata i prijatelja, našeg velikana, rahmetli predsjednika Sulejmana Tihića. Neka mu je lahka bosanska zemlja. Neka mu milostivi Allah podari rahmet i magfiret. Amin, ja rabbal alamin. Draga braćo i poštovane sestre, ovo je trenutak koji svi iščekujemo. Trenutak kada napuštamo svoju porodicu, svoju rodbinu, svoje prijatelje. Trenutak kada napuštamo ovaj dunjaluk. Naš predsjednik Sulejman Tihić živio je i radio u ovom gradu, imao dosta prijatelja i poštovatelja. Po našem muslimanskom i bosanskom običaju, u ovom trenutku pitam vas, hoćemo li halaliti Sulejmanu Tihiću? Hoćemo li halaliti? Hoćemo li halaliti? Ja mu halalim rida'an lillahi l-Fatiha.